Zamisli sljedeće. Probudio si se jutros s osjećajem da kasniš. Nisi kasnio na posao, nego u životu. Osjećaš da si zaostao. Svi drugi su ispred tebe. Na Instagramu, u karijeri, u ljubavi. Imaju bolje automobile, bolje odnose, bolji stan, bolji status. Taj osjećaj, ta tiha panika, ubija te iznutra. Ali onda zamisli da u tom trenutku, umjesto da paničariš, umjesto da otvaraš TikTok, da se umrtviš ili šalješ poruke bivšima koje si već 3 puta blokirao, ti sjedneš, udahneš i kažeš sebi što je zapravo pod mojom kontrolom. To je prva stoicka tajna. Dijeli svijet na 2 kategorije. Ono što možeš i ono što ne možeš kontrolirati. I prestani se zamarati onim drugim. Zvuči jednostavno. Ali nije. Jer tvoj mozak je uvježban da reagira brzo, burno i nesvjesno. Zato ti danas donosim 13 stoickih tajni. Ne da ih zapišeš u bilježnicu i zaboraviš, nego da ih testiraš na svom životu. Jer svaka od ovih tajni nosi ključ. Ključ za zatvor u kojem sjediš i zoveš to on normalan život. Zamisli čovjeka koji je sve izgubio. Obitelj, posao, dom, čak i zdravlje. I umjesto da kuka, on kaže: ako sam ostao bez svega, ostalo mi je ono najvažnije. Ja sam ostao. To je druga tajna. Ti nisi ono što posjeduješ, nego ono što preživiš. U svijetu koji ti prodaje sigurnost, stoici su vjerovali u suprotno. Vježbaj gubitak. Vježbaj patnju. Vježbaj siromaštvo dok si još bogat, jer kad dođe loše, bit ćeš spreman. A ako ne dođe, bit ćeš zahvalan. Treća stoicka tajna, memento mori. Sjeti se da ćeš umrijeti. Da, zvuči mračno, ali to je najčišći oblik istine. Smrt je kraj svake iluzije. Kad znaš da imaš ograničeno vrijeme, više ne trpiš budalaštine. Ne ideš na 3. dejt koji ti već na prvom nije sjeo. Ne radiš posao koji mrziš dok ti duša vene. Ne trošiš sate da impresioniraš ljude koji te ne bi ni pozvali na kavu. Smrt ne dolazi da ti nešto oduzme. Ona ti svaki dan šapuće: živi bolje. 4. tajna. Ne vjeruj svom prvom impulsu. Kad ti netko kaže nešto ružno, ti odmah poželiš uzvratiti. Kad nešto ne ide po planu, odmah želiš odustati. Ali stoici kažu: pričekaj, pogledaj. Ne moraš vjerovati svemu što osjećaš. Tvoje emocije su valovi. Ako reagiraš na svaki, potonućeš. Pravi mir dolazi kad naučiš plivati iznad svojih emocija. 5. tajna. Svijet ti ništa ne duguje. Ovo boli, jer odrasli su nas hranili lažima. Samo budi dobar i sve će biti u redu. Ali svijet ne zna da postojiš. Svemir ne zna tko si ti. Stoici to znaju. Oni ne traže priznanje. Oni daju najbolje od sebe, jer su to oni. Ne, jer će ih netko pohvaliti. U svijetu gdje svi vape za validacijom, stoik šuti i gradi. 6. Trpljenje je tvoj osobni trener. Ne bježi od boli. Pitaj je što te pokušava naučiti. Je li to tvoja slabost, tvoje granice, tvoja vezanost za ego? Svaka patnja koju prođeš bez bježanja, bez laži, bez dramatiziranja, daje ti novo oružje. Postaješ neuništiv. 7. Oprosti brzo. Zaboravi sporije. Zašto? Jer opraštanjem ti oslobađaš sebe, ne njih. Ali nezaboravljanjem zadržavaš lekciju. Stoici nisu mazohisti. Oni ne dopuštaju da ih netko gazi iznova, ali ne nose ni mržnju u džepu. Mržnja je preteška za duge puteve. 8. tajna. Svaki dan je mali život. Ne živiš jednog dana, živiš sad. Ako danas ne možeš pronaći smisao, nećeš ni sutra. Jer sreća nije u nekom budućem trenutku. Ona je u tvojim izborima danas. 9. Budi stroži prema sebi nego prema drugima. Jer kad ti padneš, ti si taj koji mora ustati. Ne tvoj partner, ne tvoja mama, ne tvoj horoskop, samo ti. Discipliniraj se jer se voliš, ne jer se kažnjavaš. Neka tvoja snaga bude nježna, ali nepokolebljiva. 10. tajna. Ne moraš imati mišljenje o svemu. Ova je zlato u doba interneta. Ako ne znaš nešto, šuti. Ako netko radi nešto glupo, pusti. Tvoj mir vrijedi više od bilo koje rasprave. 11. Ne uspoređuj se. Tvoj put je tvoj.
Njihove staze vode negdje drugdje. Usporedba je krađa radosti. Uspjeh ne dolazi brže ako si zavidan, dolazi kad si fokusiran. 12. Ti si prolazan, ali tvoje djelo može trajati. Marko Aurelije nije pisao meditacije da ih netko čita. Pisao je sebi. I 2000 godina kasnije, mi ih još čitamo. Što ti danas radiš što će imati smisla i kad te više ne bude? I konačno, 13. tajna. Ne moraš ostvariti sve što želiš da bi bio sretan. Ali ako naučiš biti miran, doći ćeš do više nego što si sanjao. Jer istina je jednostavna. Kad prestaneš trčati, stvari dođu same. Kad se usmjeriš iznutra, svijet počinje reflektirati tvoju snagu. Zato ti ne treba još jedan motivacijski video. Treba ti tišina, treba ti fokus, treba ti filozofija koja je testirana kroz ratove, pandemije, izdaje i careve. Treba ti stoicizam, ne kao knjiga na policiji, nego kao oružje u džepu. Ako si spreman, ponesi ga sa sobom.